Utorak 14.8.2018. Jutro. Ponovno sam odlučio doći na kaču Libertas da nastavim snimanje koje sam započeo prekjučer 12.8.2018. u nedjelju. Ovo je ogromno područje pa zahtjeva nekoliko video zapisa, a ona je od prekjučer traje 20 minuta, pa sam eto odlučio prelomiti u najmanje dva dijela. U nedjelju sam do Kačula prišao onim tamo skalama sa sjeverne strane, iz Kotorske ulice. A danas prilazim s južne strane preko Kvaternikove ulice. I to od ove kuće Pogačić, koju je 30-ih godina napravio gospar Drago Pogačić. Kad je napravio kuću, napravio je skale da se dođe do mora. Te skale se nalaze ovdje. Samo, naravno, to nisu one izvorne skale, ali na ovo mjesto su bile. Iz tog razloga ova dole kupališna mikrolokacija se zove Pogačić. Nekada se zvala Tapit. Danas je baš svi zovu Pogačić. Prema prezimenu graditelja prvih skala do tog kupališta. Do 2010. na kaču se dolazilo na ovo ovuda se prolazilo. Tu su bila, još uvijek su, tu su skale, vidite, ovo da se ovako dolazilo. Međutim, 2010. Turci su zazidali mogućnost da se korača dalje. Tako da se od 2010. ne može više ovuda doći do Kačula. Evo tih skala snimljene koje snimam s ove strane. Tu se nalazi i kanalizacijska pumpa. I ovdje uvijek smrdi. Ovdje uvijek smrdi. Tako da na neki način i dobro je da se više ovdje ne prolazi, jer ovaj smrad zna odbijat prolaznike. Ovdje na zidu ima raznih natpisa. Ali ja ne bih komentirao značaj ovih grafita, već bih ukazao na dvije crte. Jedna je ovdje, vidite, ova crta. I druga se slabije vidi, aha, ostaje trag, vidite ovo. Tu jedna crta. I tu je bio ispisan X. Evo ga, evo ostaci, vidite ovo.
ovo i ovo. Tu je bio X. Tu sam ja još 2010. predvidio mjesto gdje da probijem taj zid. Ali nisam to tad napravio i nisam nikad napravio i nema potrebe da to napravim, jer se na drugom mjestu probio prolaz. Ali 2013. o čemu sam govorio, o čemu ima već zapisan moj komentar u video zapisu od prekjučer, jer sam istakao da sam još 2013. napravio na ovom mjestu skale koje se nazvao Despet, koje su Turci srušili 2014. pa ja ponovno 15. napravio ovaj sadašnji prolaz, isto nazvan Despet, a sve kao reakcija na nevjerojatan gaf Mara Kristića, o čemu sam već detaljno govorio u video zapisu prekjuče, pa da ne ponavljam. E, podsjetilo me da sam prilikom snimanja video zapisa u nedjelju 12.8.2018. kad sam se nalazio ovdje na Pogačiću i kada sam popod onog kupača koračao tamo prema Bijelom kamenu, evo sad taj kupač tamo ide, pogrešno locirao ovaj dio Lapadskog poluotoka. Tad sam kazao da se radi o jugozapadnoj Lapadskoj ponti. To sam pogriješio. Naravno, radi se o jugoistočnom Lapadskoj ponti. Bijeli kamen, odnosno Ponta Gospa, je jugoistočni Lapadski vrt. Dakle, jugoistočni Lapadski vrt ponta. Odnosno, nalazim se na krajnjem jugoistočnom dijelu Lapada. Sada ću proći prolazom Despet kako bih došao na središnji dio Kačula, odnosno na kupalište Libertas. Evo me. Sad sam na Libertasu. Koliko god se Turci trudili da ovo kupalište nazovu Riksos, za sad im to nikako ne ide, jer apsolutno nitko ga tako ne zove. Dok je bio stari hotel Libertas. A odnosi se na vrijeme 70-ih pa 80-ih. To je bila velika pješčana plaža
Samo malo da ja preskočim ovu ogradu. Pa da snimanje nastavim. Evo ovako. Kao ovako ću se namisliti na bolju poziciju. Da pokažem odakle dokle je bio rub pijeska, odnosno žala. Evo otprilike ovako. Odavde, pa tamo gdje je privezan konop, pa još malo desno, ona druga uvalica, tamo su privolice, prva, druga, treća, koje se inače zovu mali narod. Pa one, prva i druga su bile u zoni žala, odnosno pijeska. Dakle, odavde, pa uključujući drugu uvalicu, bila je crta kopna. Koliko je to ogromna plaža bila. To je bio ondašnja legendarna plaža Libertas. Ne znamo će li kad igdje u povijesti biti takve plaže kao što je u Dubrovniku bio, malo je kazat, legendarni Libertas. Turcije prednosom imaju tu lokaciju, ali razumije se, oni ne znaju što je to plaža. Niti ih uopće zanima da tu bude ikakva plaža. Valjda im je dosta da se gosti kupaju u ovom bazenu. S tim da se još jednom vratim na ovo stalno curenje. Prošli put kad sam snimao, možda se nije najbolje vidjelo jer je Sunce možda nije najbolje objašnjavalo ovaj dio zida. Evo vidi se, odnosno brojaču mjesta koja vidim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na 8 mjesta zid i zida curi voda. Po mojoj procjeni, po mom mišljenju, radi se o napuhnuću bazenske donje betonske ploče. A razlog bi mogao biti taj jer je ona položena na otvoru nekadašnje špilje. Tu je bila špilja, o njoj sam govorio u video zapisu prekjučer, pa da ne ponavljam. Dakle, ja se sada nalazim baš na središnjem dijelu Kačula. Gdje je neka bila špilja. Evo, sad će se popet gore do bazena i nastavit ću kretanje prema sjevernom prilazu Kačulu. Tamo prema onim skalama koji izlaze na Kotorsku ulicu. Prošli put sam govorio o skalama koje sam ja napravio. Evo, sad se popet na ovaj zid, pa da dam još neka objašnjenja.
ove skale napravio sam u 5. mjesecu 2013. Broj je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 skalina i ovdje mali kao most. Njih sam dobio rezanjem ove tvrde morske stijene, urezivanjem. Alat kojim sam se služio je bila dijamantna brusilica. Iz tog razloga sam ovim skalama dao naziv dijamantne skale. Evo, dvoje ljudi silazi. Ove skale kojima oni silaze nisam ih ja radio. Evo sad, te sam ja napravio. Sad ljudi silaze baš tim skalama koje sam ja napravio 2013. godine. Dijamantne skale. Iako sam u video zapis od prekjučer istakao jednog osebujnog lika koji se žučno protivio meni te 2013. godine kad sam počeo graditi skale, što ih uopće gradim, ja ću ipak to ponoviti zbog velikog značaja. Naime, kad sam ovdje gradio skale, pojavio se jedan kupač, stalni kupač, imenom i prezimenom Željko Raguž. Koji se oštro meni suprotstavljao što ja uopće ovdje gradim skale, jer je on smatrao da na ovom mjestu treba podići zidove. Baš tako je rekao, u množini, zidove. Valjda, vodeći se primjerom ovog nedovršenog zida koji su Turci pokušali, kojim su Turci pokušali spriječiti da iko dođe ovdje. Dakle, onaj početak gradnje zida iz 2010. o čemu sam govorio u prošlom video zapisu, sad ne ponavljam. Odnosno, Željko Raguž se žestoko protivio svakoj ideji da se ovdje naprave skale, da uopće itko može doći. Taj notorni, teški kretenčina, taj teški idiot, ta mega poznata budala se oštro protivila da se, da iko može doći na Libertas. Ja tim skalama, dijamanti skalama se penjem, napuštam Kačuo i koračam prema Kotorskoj ulici. Još jedan snimak, prema
kupalištu Libertas. Odnosno prema Kačulu. Ili bolje rečeno, prema lokaciji gdje se je nekoć nalazila povijesna plaža Libertas. Slične plaže, sličnog ambijenta. Nigdje na zemaljskoj kugli nije bilo, niti će se tako nešto slično ikad igdje u povijesti. Realizirati, napraviti, ostvariti, ponoviti, nikada nigdje. Niti je bilo, niti postoji, niti će biti nečeg sličnog poput Libertasa iz 70. i 80. godina. Ovaj video završavam na vrhu ovih drugih skala kojima se dolazi do plaže Belvi. Evo, samo da i to vidite. U kadru je igralište vaterpolo kluba Belvi, a sad je u kadru plaža Belvi. No, ova uvala i pripadajuća kupališta zahtijevaju poseban videozapis.